Dame i gospodo, uputila sam zahtjev Državnom izbornom povjerenstvu u kojem sam jasno formulirala što je DIP dužan učiniti kako hrvatski građani ne bi ponovno bili pokradeni na izborima. Ne postoji ni jedan razlog da hrvatski građani budu drugorazredni europljani. Pogledajte primjerice kako izgledaju glasačke kutije u drugim državama, a kako izgledaju u Hrvatskoj. Dakle, u Hrvatskoj 2024. godine glasačke kutije izgledaju kao što su izgledale prije 50 godina u drugim europskim državama. Ta činjenica je nedopustiva i uvredljiva je za hrvatske građane, ali je i sramotna u očima naših europskih promatrača. U vremenu modernih tehnologija pak mi nemamo video nadzor ispred biračkih mjesta kako bi se vidjelo tko unosi i tko iznosi glasačke kutije i koliko ljudi je uopće izašlo na glasovanje. Čak štoviše, na proteklim parlamentarnim izborima, tamo gdje su bile nadzorne kamere, primjerice slučaj Ilok i slučaj Novalja, te kamere su prekrivane. Ako netko ne vjeruje u krađu glasova na parlamentarnim izborima, neka mi onda odgovori na ovu činjenicu. Ukoliko je nekome normalno da glasačke listiće pod nekontroliranim uvjetima tiska Šeksov nećak, nama u OIP-u to nije normalno, a i u Europi to nikome nije normalno, dapače, ljudi su šokirani. Sve dobronamjerne ljude koji jednostavno ne žele vjerovati da je 2024. godine moguće na ovako bezobrazan način krasti glasove, podsjetit ću ih da hrvatske vladajuće strukture već niz godina dokazuju da nemaju nikakvih svetinja. Sve druge države koje su ušle u Europsku uniju doživjele su preporod svojeg gospodarstva. Dok je Hrvatska do kraja uništila svoje gospodarstvo, svoju poljoprivrednu proizvodnju i doživjeli smo epsko iseljavanje Hrvata iz svoje domovine. Na Norijadi prije nekoliko dana ogromni broj mladih ljudi je govorio kako ne vjeruje u promjene u Hrvatskoj i da će iseliti iz Hrvatske. Kako je moguće da na ovaj dramatični trenutak hrvatske stvarnosti sve stranke i druge relevantne društvene skupine šute? Pa iz Hrvatske se iselilo pola milijuna ljudi, a mladi koji su završili tek srednje škole najavljuju isto i jasno artikuliraju razlog, a on se zove nepravda i neperspektivnost života u Hrvatskoj. Mi u stranci Odlučnost i pravednost nećemo se pomiriti s činjenicom da se Hrvatska razgrađuje i raseljava i da ogroman dio naroda plaća ceh zbog lopovluka i nemorala vladajućih struktura. U Hrvatskoj svjedočimo jednom apsurdu u kojem politički nasilnici glume uspješnike. To je kao da pljačkaš banke dođe pred svoju obitelj i kaže kako je on poslovno uspješan čovjek. Jer HDZ, SDP, DP i ostali njihovi pomagači svoj uspjeh temelje na kršenju zakona i obespravljivanju hrvatskih građana. Oni su uspostavili cenzuru, znači protuzakonitu kontrolu medija, te su blokirali pravosuđe, dakle u potpunosti su obespravili hrvatske građane. I onda nastupaju pred istim tim hrvatskim građanima kao tobože uspješni akteri. Tako Plenković nastupa 20 minuta u središnjim emisijama HRT-a. DP postavlja za potpredsjednika vlade osobu koja ni ne zna koliko je dugo studirala, dakle čistog prevaranta. A kontrolirana i organizirana oporba raspravlja o svemu, osim o onome što je relevantno. Marija Selak Raspudić uz veliku pratnju medija predlaže da se donese novi ustav kako bi se sadašnji ustav poštivao. Jer tobože treba regulirati odnose vlade i sabora. Pa molim vas, taj odnos je definiran već sadašnjim ustavom. Samo što se sadašnji ustav ne poštuje. Osobe kao što su Mislav Kolakušić, Stjepo Bartulica ili Božo Petrov, koji ništa konkretno ne rade za hrvatske građane i ništa ne čine protiv stvarnih uzročnika problema u Hrvatskoj, od strane medija predstavljeni su kao žestoki oporbenjaci, a u svojoj naravi su politički manekeni koji izvršavaju ulogu dekora današnjoj političkoj prevarantskoj skupini. Tako Boži Petrovu za visoke cijene u Hrvatskoj nisu krivi kartelsko organizirani trgovski proizvođači i Plenkovićeve agencije koje to dopuštaju. Dakle, ponovno, korupcija i bezvlašće. Već Petrov kaže, tobože zelene europske politike su krive za visoke cijene. Ako je tomu tako, onda Petrova treba pitati zašto su cijene u Češkoj, Njemačkoj ili Sloveniji niže, a tamošnje plaće više struko više i veće nego u Hrvatskoj. Zašto u tim državama zelene politike ne uzrokuje abnormalne cijene? Stjepo Bartulica iz Domovinskog pokreta pak lamentira o žrtvama komunizma i o Pupovcu, samo da se ne bi govorilo o stanju u pravosuđu ili o stanju u poljoprivredi, o stanju u zdravstvu ili o stanju u školstvu.
Bartulica, koji je 2000. godine pisao supruzi Ivice Račana da je žrtva Tuđmanovog režima, koji je najvjerniji suradnik zaljubljenika u komunističke zločine Ive Josipovića, taj Bartulica glumi antikomunistu. Za Mislava Kolakušića smo davno dokazali da je to čisti politički muljator koji 5 godina u Europskom parlamentu prstom nije maknuo za hrvatske građane, a najbliži njegov suradnik je osoba koja je izvršitelj Milorada Pupovca. Navedene osobe imaju pristup svim medijima kako bi zadovoljili formu tobožnje kritike sustava, a koja u njihovim nastupima uopće ne postoji, već postoji jalovost i opravdavanje današnje nepravde. Mi iz odlučnosti i pravednosti smo pod otvorenom cenzurom, jer istina jednostavno ne smije doprijeti do hrvatskih građana. Dame i gospodo, nas u OIP-u neće obeshrabriti cenzura i protuzakonito stanje u Hrvatskoj i svjesni smo da se ne borimo protiv jedne političke opcije, već protiv cijeloga sustava. Ali je ključno za koga se borimo. Borimo se za hrvatske građane i borimo se da hrvatski građani ne budu drugorazredni građani u Europskoj uniji. Jer prešučivati i skrivati afere, od afere INA do afere Štandova, od željezničke nesreće kod Novske do Croatia osiguranja, od Gabriele Žalac do Siniše Hajdaš Dončića, od Pavla Vujnovca do Ivice Todorića, od korumpiranog i dubioznog Mladena Bajića do dubioznog i po svim spoznajama korumpiranog Ivana Turudića, jest protuzakonito i protivno načelima vladavine prava, koji smo dužni primjenjivati sukladno obvezama iz ugovora o Europskoj uniji. Navedene osobe bi u Austriji ili u Češkoj bile u zatvoru, a kod nas su te osobe na pozicijama. I zato je OIP u cenzuri i potkrada se na izborima, a jalova i samosvrsna oporba ima pristup medijima kako bi glumila oporbu. Zato danas najavljujem da ću za nekoliko dana objaviti znanstveno stajalište koje smo naručili od jednog uglednog europskog sveučilišta, a koje će dokazati da se u Hrvatskoj krši ugovor o Europskoj uniji. I to na način da je politika uvezana s medijima i s pravosuđem kako bi se bespravno bogatila i obespravljivala svoje građane. Ta uvezanost medija, politike i pravosuđa jest glavni uzročnik svih deformacija i problema s kojima se susreću hrvatski građani. Upravo iz razloga koji sam navela, s tim znanstvenim stajalištem ćemo ići pred cijelu Europu kako bismo putem europskih institucija, uz naravno aktivnosti u Hrvatskoj, demontirali antihrvatsku, antieuropsku i korumpiranu vrhušku u Hrvatskoj. Državno izborno povjerenstvo mora biti svjesno da slobodni, transparentni i pošteni izbori jesu pravo hrvatskih građana i da bilo kakvo muljanje u organizaciji izbora jest kazneno djelo. Ukoliko DIP ne provede ove zahtjeve, bit će to još jedan dokaz da je izborna prijevara na proteklim parlamentarnim izborima sustavno organizirana i da je DIP u istim sudjelovao. Isto tako, ukoliko DIP ne provede navedene zahtjeve, razmotrit ćemo hoće li uopće OIP sudjelovati u nadolazećim izborima ili ćemo se povući iz tog procesa. Mi zasigurno nećemo sudjelovati u organiziranoj laži. Ono što za kraj želim naglasiti, mi nećemo odustati u utvrđivanju svih činjenica u svezi izborne krađe koja se dogodila na proteklim izborima. Ta praksa koju koriste korumpirane strukture u Hrvatskoj kod nas u OIP-u neće proći. Jer afere u Hrvatskoj, kao što znamo, bivaju rješavane na način da ih vladajuće strukture uz pomoć blokiranih medija guraju u zaborav, a na prijave jednostavno ne odgovaraju. Taj film u Hrvatskoj se više neće gledati. Mi ćemo se svim raspoloživim sredstvima izboriti da se u Hrvatskoj zakoni primjenjuju kao i u drugim članicama Europske unije. Dakle, fronte su jasne. Na jednoj strani su vlasti i lažna oporba, koji će sve učiniti da se zakoni u Hrvatskoj ne provode i da hrvatski građani nemaju prava kao drugi europski građani. Jer provedba zakona značila bi da ogroman dio današnje političke elite završi u zatvoru. Na drugoj pak strani je odlučnost i pravednost, koja će sve učiniti da se u Hrvatskoj zakoni primjenjuju kao i svim drugim europskim državama. Iz jednostavnog razloga, Hrvatska država i hrvatski građani mogu se isključivo u uređenoj državi dobro razvijati i dobro živjeti. Dakle, oni moraju zadržati bezakonje kako bi bili na slobodi i dobro živjeti. A mi moramo uspostaviti funkcionalnu vladavinu prava kako bi hrvatski građani u svojoj državi dobro živjeli. Znači, uloge su posve jasne. Vi iz medija ćete i ovu konferenciju za medije cenzurirati.
To je vaša uloga koju su vam dodijelili Plenković i njegovi pomagači. Ali nemojte biti u zabludi. Istina će se probiti do ljudi. To nam je svjedočila i to nam i dalje svjedoči povijest. I pravda će zasigurno pobijediti. Upravo se na današnji dan, 1991. godine, na Zagrebovom stadionu prvi puta postrojila Hrvatska vojska. I tada tom ZNG-u nitko nije davao šansu protiv tadašnje JNA. Ali Hrvatska vojska je, kao što znamo, veličanstveno pobijedila zlo. Tako i danas želim poručiti da će u Hrvatskoj pobijediti pravda nad nepravdom, te će moral, etičnost i sposobnost pobijediti laž, bezakonje i nemoral. Hvala lijepa.